Dobre odluke ne donose se niti 1. siječnja, niti 1. u mjesecu, niti ponedjeljkom. Dobre odluke donose se svakoga dana, a briga o tijelu znači briga o zdravlju i svakako je dobra odluka koju trebate donijeti već danas. Upravo zato posjetili smo Beat Gym na adresi Antuna Barca 3D u Rijeci i donijeli neke nove priče i inspiracije koje će vas sigurno motivirati. Pratite nas! Vrijeme je da ih malo ometemo u njihovom vježbanju. Nakon što nam je prošli put Sandy Hadinger predstavila koncept teretane Beat Gym, danas ću razgovarati sa drugim članom tima, Igor Deranja. Evo, sigurno jedva čeka da ga prekinem i da ga ipak malo isteroriziram pitanjima. Igore, dobar dan! Dobro smo. Igore, ljubav prema vježbanju, kako je sve počelo? Počelo već prije dosta godina, općenito sam bio uvijek u ekstremnim sportovima. A ekstreman sport zatraži jednostavno dobar udio teretane i snage, tako da to je bilo jedno drugom povezano i evo, bila je ljubav koja je rasla godinama. I u biti u kojem trenu se od nekog, recimo, nije hobi, ali pomoći ka ekstremnim sportima pretvorilo u nešto što je ovako malo preraslo, vjerojatno i tvoja očekivanja i postalo, kako bi rekla, stil života? Pa to je polako došlo do toga tijekom priprema za Guinnessov rekord. Sam ušao u cijeli taj sistem i prehrane i treninga i onda kako su osim sportski i estetski rezultati su dolazili, jednostavno je bilo interes ljudi, ja od uvijek sam volio i predavati i raditi s ljudima, tako da jedno drugo se spojilo. Evo, spomenuo si prehranu, u želji za nekom promjenom, jedno bez drugoga ne ide, je li tako? Prehrana i trening, to onda neka dobitna kombinacija. Apsolutno da, znači čovjek može doći trenirati sat, dva, ali ono što radi u narednih 22 sata, to je bitno, znači šta jede, kako će, koju hranu će birati, kakve namirnice i to je, kombinacija toga dovodi do pravog rezultata. Spomenuli smo prehranu, treninge, međutim vjerujem da je jednako bitan i dobar tim, onaj koji će voditi na putu promjene. U Beat Gymu, evo, svi hvala je profesionalnost, toplinu. Koliko je bitan taj jedan individualan pristup i evo taj neki osjećaj koji stvarate među vašim gostima, klijentima? Pa individualizirani pristup je u biti ono što je najbitnije, zato što svaka osoba je drugačija, znači ne možemo postupiti sa individuom A isto kao sa individuom B, a opet individua mora se osjećati takvim, znači osoba mora se osjećati vrijedovano i da je on tu i da je on taj gost, da nije brojka i to je ono na što radimo svakodnevno ovdje u Beat Gymu. Vjerujem da u biti to se ne može isforsirati, to se jednostavno osjeća, isto kao što se osjeća ta neka dobra atmosfera o kojoj se priča. Evo, jeste li zadovoljni? Stvarno se stvorilo u kratko vrijeme taj neki osjećaj da ste mjesto gdje stvarno vlada dobra energija u gradu. Pa evo, hvala na tim riječima. Stvarno to nam prirodno dolazi. Dobar smo tim, prijatelji, radimo ono što volimo i to vjerujem da ljudi osjete. A s druge strane imamo iskustva u customer experience-u i u vođenju ljudi i rad s klijentima, tako da to je u biti ono što pokušavamo dan za danom ovdje sprovesti, da ljudi budu jednostavno, da izađu sa osmijehom. Jednom kad postanete članovi Beat Gym tima, nitko vas neće ometati u radu, međutim ja ću ipak malo omesti Igora kako bi saznali više. Kod vas je sve nešto posebno, pa tako i sprave. Mislim da bi bilo najbolje da nam ti malo više otkriješ o njima. Sprave su custom made sprave koje smo naručili kako bi maksimizirali učinak i minimizirali s druge strane neki podražaj na donji dio leđa ili na nekakve dijelove gdje može doći, gdje ljudi imaju inače problema kao što su zglobovi recimo. To uvijek da bi došli do maksimalne kontrakcije, jer ovdje u Beat Gymu radimo na ideji da bolje manja eventualno kilaža, ali bolja aktivacija kako bi se spriječile i ozljede, a na kraju krajeva dobili i najbolji efekt. Sprave, dobar tim. Evo, zanima me u slučaju da ljudi dođu vježbati, međutim ne znaju se dobro služiti spravama, može li to izazvati neke manje ili teže ozljede?
Naravno da da. Nažalost, opće mišljenje, dolazim u teretanu, sprava treba gurati gotovo. A nije bit u guranju. Znači, ako pričamo o bodybuildingu, ne pričamo o guranju utega od točke A do točke B, nego o aktivaciji mišića. Maksimalna aktivacija znači kontrola. I to je ono što pokušavamo naučiti naše klijente ovdje. Malo prije ste lijepo spomenuo, ljudi izlaze sa osmijehom na licu, međutim vjerujem ljudi kad prvi put možda dolaze imaju neku nesigurnost, možda neki mali grč u želucu, svi smo mi onako, kako bi rekla, sramimo se svojih nedostataka ili kad dolazimo na neko novo mjesto možda se i bojimo. Kako pristupate ljudima koji vam prvi put dolazi, na koji način u biti, kako teku razgovori na putu ka promjeni? Kao prva stvar, ljudi se moraju osjećati sigurno. Zato smo mi tu i ne smiju imati osjećaj da je iko sudi. Tu smo svi isti. Svi imamo uspone, svi imamo padove, a s druge strane najbitnije je da se dignemo svi zajedno i zato smo ovdje i jednostavno pomažemo jednim drugima. Igore, hvala ti. Molim, hvala vam. Evo, ovo su bile najljepše moguće riječi za sam kraj. Svi smo zajedno, svi se trude, vama su na raspolaganju. Adresa Antuna Barca 3D u Rijeci, eto vaše i naše novo mjesto na putu ka najljepše promjene.